Dobro večer, poštovani dragi gledatelji, dobrodošli još jedan, jedan na jedan. Ministar znanosti i obrazovanja, gospodin Radovan Fuchs je sa mnom večeras u studiju i idemo odmah na posao. Ima jako puno, naravno, posla jer roditelji su, pogotovo roditelji školaraca, silno zainteresirani za ono o čemu ćemo danas razgovarati, ali ja sam naumio i raširiti kadar jer nije da ste štedljivi na intervjuima, što je dobro, da je ministar obrazovanja tako dostupan u ovom kritičnom momentu i vremenu. No, kažem, probat ću raširiti kadar pa ćemo porazgovarati i o kojem ćemo drugom. No, prije samih ovih ovoga, dakle, tema dolazaka u škole, je li škola trebala početi, nije početi i tako dalje, kako da je uopće počela, vratimo se jednom kuriozitetu. Moglo bi se čak reći, ministar se uvijek vraća na poprište zločina. Dobro, prosite na šali, ali nije to mjesto zločina, no nije vas bilo lako nagovoriti da se vratite u ministarstvo. Nešto ste predomišljali, pa jedno pitanje koje su dva. Zašto ste se predomišljali, kako ste donijeli odluku i kako biste komparirali situaciju koju ste ostavili sa ovom danas? Dobar večer. Da, pa evo, nekak, možemo i redom. Prisutan da, jer mislim da je situacija takva da treba čim više ljudi upoznat sa namjerama i nakanama ministarstva i naravno ulit nekakvu nadu i samopouzdanje ne samo djeci, ne samo učiteljima, ravnateljima, kojima se apropo odmah na početku emisije želim zahvaliti na svemu do sada odrađenom i na izvrsnoj suradnji, nego naravno i roditeljima, jer konačno u ovoj cijeloj globalnoj pandemiji i epidemiji koja vlada tu kod nas, svi, pogotovo roditelji, imaju, pa ja bih rekao, i određeni strah, naravno, šta će se dešavati, da li je to dovoljno sigurno ili nije. I po tome ćemo vjerojatno još tijekom emisije se i dodatno razgovarati. No, pitali ste me za mjesto zločina. Da, nekak mene to izgleda uvijek pripadne da ja dobijem ministarstvo kad je proračun ministarstva na silaznoj putevnji. I onda kad sam bio prvi put ministar, isto tako je proračun pao za nekoliko milijardi zbog gospodarske krize onda u onoj recesiji u ono vrijeme. A sad imamo i posljedice pandemije, pa opet proračun nije, iako je dobar, nije briljantan kao što bi bio da toga nema. Ali dobro, dugo me premijer, naravno, nije me baš dugo nagovarao, nego u jednom trenutku kad me je pozvao, onda smo se razgovarali i naravno, evo, ko što znate, to ministarstvo je popunjeno zadnje u smislu ministra. Pa ne znam ni sam da li sam pogriješio ili nisam. Moram reći da nisam nigdje lobirao, niti sam želio biti ministar. Ja sam bio zadovoljan sa onim što sam u tom trenutku radio i to mi je pričinjalo veliko zadovoljstvo. Bavio sam se jednim projektom koji je sada u punom zamahu, a to je... Ostavimo to za kasnije. Imam pitanja o tome, nemojte mi krasti pitanja. Dobro, kratka pitanja. I onda smo se nekako razgovarali i sad imam jednu jako lijepu, finu suradnju sa premijerom. Doživljavam ga kao izvrsnog premijera. I na kraju sam popustio malo, pitao suprugu i djecu i najbliže suradnike, dobro, šta da radim, ne znam. I onda je bilo pa ajde, daj. I na koncu konca nekako sam uvijek se prihvaćao u nekim kriznim vremenima. Da li sam pogriješio, vidit ćemo. Kažete mi, što sam... A s druge strane, imam i dovoljno broj godina. Pa, srušio sam prosjek vladi. Dobro, imate vi iskustva, jasno. Htio sam sljedeće pitati. Kako ste se uopće pripremali za školsku godinu? Jer znate što? Moji su gosti bili najveći stručnjaci, hrvatski najveći stručnjaci za ovoga, ne samo COVID, nego rekli bismo neka struka kaže mjerodavno svoje. Od Lauca, Štagljara, Rudana i tako dalje. Pa ono što čovjek kaže danas, jer učimo uz put, jer malo znamo o tom COVID-u, možda sutra parturiječi onome što saznajemo. Što ste u jednoj tako
nestabilnoj situaciji uopće mogli pripremiti i kako ste se pripremali i donosili odluke za početak školske godine, jer ja ću upotrijebiti vaš reč, bilo je malo čupavo, nije se baš znalo je li mu to počelo da kakavski veli. Da. A gledajte, da, bilo je čupavo, naravno, jer je trebalo donositi određene odluke u datom trenutku na osnovu nekih informacija koje smo tada imali. Ja možda imam, evo, bit ću, možda da ne zvučim prepotentno, ali imam nekakvog iskustva sa tako nekim kriznim menadžmentima još od davnih dana u onom segmentu gdje sam ja jako doma, to je toksikologija. Pa dobro, bili ste i u ratu. Pa. I evo, htio sam baš upravo to i reći, tada smo morali donašati odluke vrlo brzo zbog situacija koje su se mijenjale na raznim dijelovima Hrvatske. Tako da mi to nekako donošenje odluka ne pada preteško. Ne možete predugo dvojiti oko toga koju odluku ćete donijeti. Međutim, definitivno sa ove znanstvenog dijela imam možda taj segment da mogu čitati znanstvenu literaturu, da mogu pročitati sve ono što se u datom trenutku objavljuje. To pratim i dan danas, da pače sad sa ovim modernim aplikacijama je to puno lakše nego nekada. I onda vidite, pogotovo u onoj početnoj fazi, da su se pojedina spoznaje oko ovog virusa mijenjale, da su se pristupi mijenjali, da je u onom trenutku ono što je bilo primijenjeno, onaj lockdown koji je bio napravljen upravo zbog toga što se jako malo znalo o tome kako će se virus ponašati, kuda će otići, hoće li mutirati, neće li, hoće li nestati poput onoga SARS-a ili će nastaviti funkcionirati ili će se sezonski javljati. Dakle, sve to skupa se u tom trenutku nije znalo i tada je to bila sigurno dobra odluka. Međutim, ono što se jednako tako vidlo vrlo brzo nakon toga, da ukupna pandemija nije suzbijana na takav način, da virus u svjetskoj populaciji živi i dalje. Konačno nismo ga niti mi kompletno eliminirali u Hrvatskoj. Bilo je određeni period, ne znam koliko dana, bez pozitivnih slučajeva. Iako tu opet možemo pričati o tome da li je i koliko je ljudi bilo testirano i nije. I onda odjedan put sad počinju se pojavljivati nakon određenog vremena nekakve ozbiljne studije na dovoljnom broju ispitanika, pacijenata i tako dalje, koje već dozvoljavaju nekakvo zaključivanje. E sad, u toj cijeloj priči, onda kad uzmete i naravno direktno savjete, razgovore epidemiologa, mi smo tražili da nam epidemiološka služba Hrvatski zavod za javno zdravstvo da nam dodijele osobu s kojom ćemo mi u direktnom komunikaciji svakodnevnoj razgovarati i poslagivati mjere koje ćemo kasnije pretočiti u škole. Jer ono što sam ja htio u jednom trenutku, to je da upravo epidemiolozi koji definiraju sve ove što smo malo prije rekli, se upoznaju i sa problematikom koja vam vlada u školi ili u razredu. Relativno je jednostavno reći ajmo na 2 metra i stavimo masku i držimo distancu. Međutim, to u školama, u jako puno situacija, nije baš tako moguće, niti jednostavno. Trebalo je naći kombinacije. Dobro, to je sada onda situacija koja je najlogičnije pitanje. Što se zbiva u prvih mjesec dana i kako je situacija? A onda ćemo preći na variranje ova 3 modela i tu je jedna posebnost posrijedi. Tako da za sada mi dajte samo dijagnozu. Dijagnoza vam je sljedeća. Škola ulazi u 3. tjedan. U tom 3. tjednu škole mi imamo, ja ću se usuditi reći, relativno stabilan sustav. Niti jedna škola više nije zatvorena. Što znači? Aha, da. Dobro. I imamo u ovom trenutku da današnji dan, jer mi dobivamo podatke svaki dan, negdje oko 4000 djece je u samoizolaciji. Od toga je negdje oko 200-tinjak djece pozitivno na COVID. Dakle, dešava se ono što smo mi u principu predviđali i tu ćemo još nešto morati malo jače poraditi.
da nam u stvari velike grupe, dakle cijeli razredi odlaze u samoizolaciju i zbog toga vam je broj tih učenika žestoko raste, iako će oni se vraćati. Sad moramo samo vidjeti da li će se ta dinamika ustabiliti. I jednako tako negdje imamo oko 200-tinjak prosvjetnih radnika koji su izvan stroja, na neki način rečeno, od čega ih je 70-tak pozitivnih. Ono što je isto tako dobro u ovom trenutku je da mi za sada, ja sam uvijek jako oprezan, možemo reći da su mjere pokazale svoju svrhu i da nemamo do ovog trenutka niti jedno širenje unutar škole. Dakle, svi slučajevi i svi ovi koji su i u samoizolaciji, svi ovi koji su pozitivni su slučajevi koji su izvan škole došli u školu, ali unutar škole, dakle, nemamo zaražavanje i prenos virusa od djeteta na dijete, niti od djece na učitelje, niti obrnuto. Mene je 30 godina intervjua naučilo da ne smijem pretpostaviti da gledatelji i šta znaju unatoč nebrojenim medijima, pa idemo objasniti šta su to A, B, C modeli, kako su u Hrvatskoj oni primijenjeni, a primijenjeni su na zanimljiv način. Tu je uvažen čak i kriterij ove supsidijarnosti, dakle na nižim razinama se odlučuje. To je jako dobro ad hoc u odnosu na situaciju in situ. Dakle, ovoga, a osim toga zanima me upravo ovaj model C, čijeg vi niste baš najveći pobornik. Mada je rečeno ukoliko bi bili zaraženi cijeli razred i onda bi se prelazilo na taj model itd., ali da ne prejudiciramo odgovor, izvolite. Da, mislim, gledajte, nije trebalo baš biti strašno genijalan da bi se u startu zaključilo da mogu biti tri modela. Dakle, ili škole funkcioniraju normalno, sva djeca su u školi, ili škole funkcioniraju djelomično, su zatvorene, djelomično su otvorene, dakle, primjenjuje se sustav učenja na daljinu i učenja licem u lice, ili ćemo sve zatvoriti, to je sistem lockdowna i sve škole ne rade, sva nastava se održava na daljinu. Slovenci imaju i podgrupe. Oni imaju i neke podgrupe, ali u načelu u svijetu su vam ta tri osnovna moguća pristupa. A sad imate razrađenih varijanti, jel? Mi smo primijenili isto i samo smo rekli da ćemo, naravno, u svim varijantama se primjenjuju osnovne epidemiološke mjere koje su epidemiolozi definirani. Dakle, to je distanca, to je koliko je god moguće ne miješanje pojedinih skupina unutar škole, što nije naravno jednostavno. Razlika između pristupa učenika od prvog do četvrtog razreda, pa onda od petog razreda nadalje. Dakle, ti mali su u balončićima, što je naravno virtualno rečeno, ali njih preuzima njihova razrednica, oni su u razredu, ona je s njima cijelo vrijeme, oni ne nose nikakve maske i oni imaju nastavu kako imaju i pokušava se štititi ulazak virusa u takvu jednu grupu, u jedan takav razred. Pokušava se naravno sa svim epidemiološkim mjerama prevenirati širenje virusa unutar školskih prostora, što znači da sva djeca, osim ovih skroz malih, nose maske tijekom kretanja po školi. Ovi u višim razredima osnovnih škola moraju imati distancu barem od metra i pol, srednje škole i dalje do 2 metra. I ukoliko se ta distanca može osigurati u razredu, onda učenici ne moraju imati maske. Ako se ta distanca ne može osigurati između učenika, onda učenici nose maske. Postoji naravno i pristup da školu samu po sebi, da smanjite broj djece i koncentraciju u nekoj školi, pa sve one škole koje rade u jednoj smjeni, jer mi nažalost imamo u Hrvatskoj još uvijek negdje preko 41-42% škola koje rade u dvije smjene, znači ujutro je jedna osnovna škola, popodne je druga ili kombinacija osnovnih i srednjih. Dakle, u tim slučajevima te škole koje rade u jednoj smjeni, njih možete vrlo jednostavno podijeliti u dvije smjene. Dakle, kažete da djeca
od 1. do 4. razreda idu ujutro, a ona od 5. do 8. razreda idu popodne. S tim ste automatski smanjili koncentraciju djece u jednoj školi. To je još jedna epidemiološka mjera. Zatim, možete napraviti tamo gdje ne možete dobiti tu distancu između učenika, to možete onda napraviti, to onda primjenjujete model B. Model A vam je ovaj o kojem sam do sada govorio, s tim da djeca u prometu i po zgradi imaju maske, u razredima shodno koliko ima prostora. Model B kaže da ne možete dobiti tu distancu, imate preveliki broj učenika, radite u dvije smjene i način kako ćete osigurati prostor između dva učenika je da prepolovite razred. Ako prepolovite razred, onda to znači da će polovica razreda biti kod kuće, a druga polovica će biti u školi. Kako biste, koliko je god moguće, svima dali jednaku šansu i jednaku kvalitetu naobrazbe, onda onu grupu koja je kod kuće zamjenjujete sa onom koja je u školi. Dinamiku, koliko će netko biti kod kuće, a koliko će biti u školi, će odrediti sama škola. Dali smo im tri mogućnosti. Jedna je sistem 3+2, koji je, ajmo reći, nešto što je ipak specifično za nas. U svijetu imate 2+2. Mi smo rekli 3+2 na osnovu savjeta epidemiologa. Njima trebalo nešto malo više od 48 sati zbog eventualno pozitivnih, da bi ulovili simptome i testiranje. Dakle, pola razreda je 3 dana ide u školu, prati nastavu licem u lice, nakon toga odlazi kući, ona druga grupa, druga polovica razreda se vraća u školu. I oni se tako izmjenjuju cijelo vrijeme. Drugi pristup sa istom nakanom je taj da tjedan dana je pola razreda u školi, drugi tjedan je druga polovica. I treća varijanta koja je stavljena kao mogućnost je bila da se to čak može raditi na dvotjednim ciklusima i to je nešto što je primjenjivo za strukovne škole, jer oni imaju praksu i tako dalje, tako da se to mogli tako posložiti. Sad tu ima hrpa finesa. Modela, da, i sve model je dobro, kompletno dobro, zatvaranje. Prije njega samo da pitam sljedeće, kako roditelji reagiraju na to, budući da su mnoge stvari, naravno, već sad 2-3 tjedna prokušane i što najviše zamiraju, što pitaju, što ih smeta? Pa, gledajte, ono što imamo onaj pokret onog dijela građana u tom smislu i roditelja koji smatraju da su im ugrožena ljudska prava, da su ugrožena prava djeteta zbog toga što se zahtjeva od njih da nose maske. I jednako tako, znate da je bilo i komentara da smo škole pretvorili u zatvore jer ne puštamo djecu van, što apsolutno nije točno jer djeca imaju počinju satovi u različito vrijeme. Prema tome, za vrijeme školskih odmora upravo je to bila svrha da ta djeca koja idu, izlaze van na dvorište i slično, ne idu sva u jednom trenutku iz cijele škole, nego da se upravo radi ta distanca, da se čim je moguće više smanji taj međusobni kontakt, a time i eventualni prenos virusa. Sad, znate šta, mi možemo napraviti sve što god se može da to napravimo u školama, djeca onda odu kući i onda su izvan sustava i nadzora škole, što je normalno i idu, igraju se ne znam gdje, ali naša je dužnost da koliko je god moguće držimo barem onaj prostor što se škole tiče epidemiološki pod maksimalnim nadzorom. Rekao sam da će ovo biti samo jedna tema. Velika tema koja se nadovezuje je kad se raširi kadar, naprosto pitanje prioriteta vašeg ministarstva. Naravno, ova situacija guta golemu energiju da se morate koncentrirati na to. Ali koji su to prioriteti koji želite u ove 4 godine zgurati? Pa gledaj, ovo je jako veliko ministarstvo i razlika je u tome što sad više nema sportom u tom ministarstvu. On je otišao, a nekad je bio još i sport, ali još uvijek je jako veliko. Jel? Dakle, imate kompletnu obrazovnu vertikalu praktički od predškole do doktorskih studija. To vam je jedan segment. Onda imate, naravno, znanost i znanstvena istraživanja, tehnološki razvoj,
i još, naravno, čitav niz drugih programa. Ovo je sad bio prioritet i jedino smo se više manje time bavili, iako sam ja danas bio na rektorskom zboru i razgovarao sa svim rektorima Hrvatskih sveučilišta. To vam je isto tako jedan vrlo ozbiljan segment, dio visokog obrazovanja kojeg treba doraditi, urediti na način da se i zakonodavstvo posloži, jer ima i tu čitav niz problema, a isto vam je situacija i u znanosti, znanstvenim institutima, istraživanjima, javnim znanstvenim institutima i kvaliteti. Imate čitav niz agencija koje brinu. Dakle, postoji jedan popriličan broj zakonskih propisa koje treba donijeti i to određenim redoslijedom i prioritetom, tako da je dosta posla. Često se govori, kad je riječ o vašem opsegu posla, planova, o povezivanju obrazovanja s tržištem rada. Hoće li se to napokon dogoditi i u kojoj formi? Uvijek se govori o povezivanju sa tržištem rada, što je logično i to je u redu. Tu je jedan dio kojeg malo prije nisam spomenuo, jer očito će mi padati svako nekoliko kad vi postavite pitanje, nekakvi dodatni odgovor. A to je recimo segment strukovnog obrazovanja, dakle onaj dio koji sad jednako tako treba kompletno proći kroz određene preinake i reformske procese. Dosta toga je već napravljeno, međutim treba doraditi još jako, jako puno. Evo, prije par dana je bio jedan sastanak u Ministarstvu gospodarstva. Upravo na tu temu bili su i predsjednici komora i gospodarske i obrtničke komore. Dakle, trebate povezati i nastavne programe, odnosno kurikule u tim strukovnim školama kako bi danas na određeni moderni način se posložila uopće zanimanja. Naravno da trebate dobiti i input iz realnog gospodarstva, koji tip kadrova i što im treba, da ne bismo upisivali djecu u nekakva zanimanja koja više nitko ne treba, s jedne strane. S druge strane, reforma ide u smjeru dualnog obrazovanja gdje bi se direktno firme uključile u obrazovni proces pa bi djeca, odnosno učenici, provodili dio obrazovanja u samim gospodarskim subjektima, a drugi dio bi bio u školama. Dobro, nismo mi tako strašno pametni, mi smo gledali kako to neki drugi rade, pa smo onda došli... Šuvar. Tako, nije baš. Ne, Šuvar je imao gimnaziju, ali su svi išli ovo tako nekakve djelomično jedna... Ne, to je takozvani dualni oblik kojeg ima Njemačka i Austrija ga imaju i tu su vam, naravno, da su firme koje se javljaju licencirane, dogovorene, prolaze, imaju mentorski pristup i tako dalje. To je jedno. I definirati koja su to u stvari zanimanja koja će biti, to je možda najzahtjevniji dio, koja će biti ona zanimanja koja nam trebaju u budućnosti. Međutim, kad pričamo o tržištu rada u Hrvatskoj, onda vam je tu dodatni problem. Jer možemo mi proizvesti, znate, jako puno ljudi koji trebaju za tržište rada u Hrvatskoj, ali mi smo sada dio Europske unije i prema tome imamo cijelo tržište Europske unije, mislim, kad govorimo o zanimanjima i ljudima. I vi... Školujete ljude za europsko tržište. Da, jer je to tako. A i nažalost, to je logično da će ljudi otići raditi tamo gdje su više plaćeni. Pa dobro, evo recimo, to sam isto pitat kasnije, ali uvijek razgovorimo svoju logiku. Još u disertaciji grofa Draškovića, dakle kad ikad, se spominje na jednom mjestu da ne smijemo dopustiti da nijedna pametna glava uteče. Dakle, te čovjek, pametan, genijalan čovjek, onako vidio je zapravo ovoga kroz vijekove unaprijed, da će taj brain drain biti konstanta. Moje vrlo jednostavno pitanje, mada je težak odgovor, kako zaustaviti ljude da odlaze na tom europskom tržištu ili još jednostavnije, što im uopće možete ponuditi da ostanu? Gledajte, onog časa kada se po nekom standardu i po nekim plaćama budemo čim više približavali nekom prosjeku Europe ili gornjoj ljestvici,
uz određene neke druge programe koje se naravno mogu nuditi, imat ćemo situaciju da će ljudi ipak više ostajati, a najidealnija varijanta je ako uspijemo napraviti onaj brain gain i vratiti, odnosno dovući određene pametne glave da rade tu kod nas na projektima i za naše gospodarske potrebe i razvoj države. E sad, imate nekih pristupa i nekih mogućnosti koji u nekim kategorijama pale. Na primjer, u znanstvenom dijelu je to moguće. Postoje programi, projekti gdje privlačite ljude izvana i možete im dati određene beneficije u smislu, ali to vam je znanstveni kadar, pa su znanstvenici specifični ljudi kojima dajte dovoljno opreme, dajte im mogućnost da istražuju, pa im nije apsolutni prioritet nekakva vrlo visoka plaća. Ostali segmente treba naravno u kontekstu neke i demografske politike razmišljati i stvarati programe i projekte kako bi te mlade obitelji mogle jednostavnije naći svoje mjesto u društvu od mogućnosti kupovine stanova, rješavanja tih svojih stambenih pitanja i tome slično. Ali da ćemo mi moći samo tako zaustaviti odlazak u jednom trenutku, ne znam, liječnika, nećemo tako dugo, jer je to jednostavno pojava koja se unutar Europske unije dešava cijelo vrijeme. Oni koji su traženi na europskom tržištu rada i dobro plaćeni, oni će ići iz države u državu, ako je to njihova jedina svrha rješavanja nekih egzistencijalnih pitanja. Dobro, pa to je logično da čovjek na kraju krajeva... Da, mislim, konačno to smo i očekivali unutar Europske unije. Gdje će realizirati svoju životnu sreću, mislim. Jasno. Recite mi, kad možemo očekivati nove Fuchsove zakone? Da, vi se smijete, ali bile su podijeljene emocije prije kad je ta kovanica, zapravo ta sintagma nastala. Da. Pa naime, to vam je ovako, u tom trenutku, nažalost, danas čujem od jako, jako puno ljudi, a ono što je određena satisfakcija, da od nekih kritičara u to vrijeme, danas čujete da su bar ti zakoni bili doneseni, danas bismo bili na bitno drugačijim pozicijama. Podsjetimo ljude, što je bila intencija? Pa intencija je bila ozbiljna reforma visokoškolskog i znanstvenog sustava, gdje se u prvom redu tražila kvaliteta, tražila se određena promjena u upravljanju sveučilištima na način da se ona ipak više integralno povežu i da se postavi struktura ne samo autonomije, u stvari htjela se ojačati autonomija, ali su se postavljale i vrlo jasni određeni principi odgovornosti za takvom autonomijom. Ono što se tada predlagalo kao nekakav osnovni pristup bili takozvani programski ugovori. Programski ugovori, čujete taj pojam i danas smo nešto razgovarali na rektorskom zboru, međutim, to što se danas zove programskim ugovorima u stvari nisu pravi programski ugovori, nego su to nekakav oblik, nekakvog lump sama koje sveučilište dobiva. Tada u onim zakonima je ideja bila da sveučilište, svako pojedino sveučilište, a jednako tako i znanstveni institut, pregovara sa ministarstvom. I dolazi sa svojim prijedlogom proračuna koji njemu treba, koji uključuje i ukupne plaće svih zaposlenika na sveučilištu, materijalne troškove, struja, voda, održavanje, čišćenje, dakle ukupno koliko jedno sveučilište treba novaca godišnje. I naravno svaku stavku obrazlaže. U principu možda slično ili gotovo isto kao kad ministarstvo pregovara unutar vlade sa ministrom financija i sa vladom oko proračuna samog ministarstva. Jednako tako se nalaze stavke, jednako tako najčešće ministri pokušavaju dobiti čim bolju poziciju, da tako kažem,
onda prvi proračuni koji dolaze iz ministarstava su vrlo, vrlo ambiciozni. Nakon toga se oni svode u neke realne okvire. To je bio princip tih programskih ugovora i na kraju se mi dogovorimo što će pojedino sveučilište isporučiti državi, društvu, toliki broj studenata tih studijskih programa, ovog, nismo zainteresirani za ovo i ovo. Dakle, hoćemo to. Toliki broj doktora. Dakle, mogu ugovarati sa pozicije države šta su potrebe države. I nakon toga se dogovorimo i zaključimo takav jedan programski ugovor na rok od 5 godina, tako je uobičajeno u svijetu. I ako vi kao sveučilište ispoštujete sve ono što smo mi se dogovorili i oko čega smo se usaglasili, dobit ćete sljedeće godine 10% veći proračun od onoga koji je ugovoren, a ako ne isporučite, onda ću vas na neki način kao država kazniti, pa ću vam smanjiti proračun za sljedeću godinu za 5%, ne previše, tako da ona batina ne bude previše kvrgava. Ali vas jednako tako ne pitam kao rektora ili kao rektorat koga ćete zaposliti, kako ćete zaposliti. Dakle, vi morate upravljati apsolutno sami. Ja sa vama više nemam, ja vas samo kontroliram oko toga da li ste izvršavali one obaveze za koje ste se obavezali. To je princip tih programskih ugovora. Slično vam je priča i sa znanstvenim institutima. U segmentu kojeg definiramo što bi oni trebali raditi za potrebe države. Mislim, to je nešto na čemu ću sigurno i sad inzistirati, da se instituti odrede koja im je misija i vizija u društvu. Dakle, nije misija i vizija instituta, samo proizvodnja znanstvenih radova, tek toliko zato da bismo se mogli birati u znanstvena zvanja. Dakle, svaki od tih instituta mora imati ozbiljnu ulogu u hrvatskom društvu, zbog koje je on osnovan i zbog koje postoji, nešto treba tom društvu isporučiti. Ali odvelo bi nas predaleko da sada diskutiramo o tome. To je princip programskih ugovora. I onda su sveučilišta sama ta koja će se transformirati, jer niko njima neće uzeti. Ako su oni napravili određene uštede, onda im niko ne uzima taj novac. Oni ga mogu upotrebiti za nešto drugo. Ajmo vrlo jednostavno. Primjer koji ne mora biti takav, ali banalan. Šta mislite koliko ljudi sa jednog, ajmo reći, zagrebačkog sveučilišta putuje po svijetu? Ogroman broj ljudi odlazi na kongrese, službeno putovanje i tako dalje. Svako od njih ima neku svoju turističku agenciju. Konačno, ljudi organiziraju i kongrese i tako. Ja ne kažem da je to potrebno, ali dajem vam primjer mogućih ušteda. Zamislite da, recimo, zagrebačko sveučilište ima svoju turističku agenciju i da sve ide preko njih. Vjerojatno bi bila racionalnije i vjerojatno bi samim tim sastavnicima ostajalo više novca. Dakle, možete napraviti čitavu hrpu razno raznih aktivnosti koje se mogu, pa ajmo čistačice, ajmo zaštitarsku službu. Dakle, sve to skupa bi se dalo u tom segmentu kada bi se napravila transformacija. Bile bi dosta velike uštede koje onda se učilišta što su uštedjela mogu upotrebiti za nešto drugo. Naravno da je sve to potrebno i sve to dio problema, ali to neće riješiti pitanje ni problem erozije zapravo. Neće biti zločest pa kazati kvalitete, ali barem pozicije hrvatskih sveučilišta na tim ranglistama u svijetu. Recite vi meni, vi ste doktorirali u Švedskoj, u Psali. Da. To je među prvih 200. Pa ja... 200-300, tako? Da, tako nešto. U svakom slučaju odlično se učilište. Jeste zadovoljni bili? Jesam. Pa recite mi, kad komparirate uvjeti studiranja tamo, karakteristike studija tamo, karakteristike organizacije, mislim, sve ono što je ovdje sad vaš posao, koje su to razlike, recimo, u visokoškolstvu Hrvatske i jedne takove visoko uređene zemlje kao što je Švedska? Gledajte, sveučilište u svijetu, bez obzira što je to, kad ste ga već uzeli, sveučilište u Švedskoj, staro 450 godina, mislim, sad je već vjerojatno i bitno više godina, sva ta sveučilišta su se poprilično mijenjala. A da ne kažemo da američka sveučilišta su dodatno drugačije kompletno organizirana,
samim tim što nisu toliko stara. Dakle, negdje jednom je neko rekao da je sretna ona zemlja koja nema jako dugu povijest. To vam je slična priča i sa sveučilištima na ovim prostorima. Ona su krenula kao sveučilišta organizirana po nekakvom anglosaksonskom tipu, jel? Onda su još dodatno bila, barem neka naša, organizirana po onom fakultetskoj varijanti, pa smo imali još u jednom trenutku i nesreću da je za vrijeme bivše države je bila ona orizacija, pa su onda još dodatno ti fakulteti tada na tim sveučilištima bili promatrani kao potpuno zasebne cjeline. I u toj nekakvoj povezivanju samih sastavnica sveučilišta u nekakvu cjelinu, tu imamo sad u ovom trenutku jasnu podjelu ovih starijih sveučilišta naspram ovih novije osnovanih u smislu te nekakve integracije. Ono što je možda glavni problem je sam rad sa studentima, izvođenje studija, nije to generalno, ali to je možda jedan od problema gdje vas vani ili u nekim drugim sveučilištima uče upotrebi onog znanja kojeg vam neko daje ex katedra. Jednom je neko rekao, vaši studenti ekonomije su izvrsni studenti, oni barataju ogromnim znanjem, međutim kad mu daš da nešto ide praktično napraviti, u tom trenutku dolazi do problema. I mi trebamo potrošiti jedan određeni broj godina da bismo onda uspjeli aktivirati sve ono što je neki od studenata naučio. Dakle, vani se više dostupnost komunikacija između profesora i studenata je puno veća. Ja sam uvijek mogao doći kod svojeg mentora, profesora, u bilo kom trenutku nešto pitati, on došao, sjeo, radio je sa mnom. Kod nas je ipak ta distanca, opet kažem, nije generalno to svugdje, ali ta distanca i ex katedra naukovanja je jače izražena. Znaju sveučilišta točno šta bi trebalo promijeniti, šta bi trebalo napraviti, samo nekako imate osjećaj kao da se to nekako ne... Što izbjegava? Nikome baš ne da tako vući nekakve jako, jako jake drastične poteze. Ali to će jednostavno nužno doći do toga. Vi vidite već sada da se počinje pojavljivati razlika na tim rang listama unutar hrvatskih sveučilišta. Da nam ne kažu da smo prošli mali ispod zvijezda i izbjegli to pitanje, kako riješiti problem nastao na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, budući da sad svi odjednom imaju oči uprte u vladu? Pa da, vidite, to vam je ta ta čudnovata situacija, jel? Gdje autonomija je jedan od segmenata koji je ustavna kategorija i koju naravno niko ne može niti sporiti, niti treba sporiti, da pače nju treba definitivno jačati. I kad god vi nešto kažete sa pozicije države, onda se kaže to je autonomija sveučilišta i nemojte se miješati. Međutim, kad nastane problem i kad se on ne komplicira, onda se traži da neko intervenira. Isto tako kao što su onda i studenti Filozofskog fakulteta i ne znam, zaposlenici otišli na Markov trg ili da su došli pred ministarstvo, dobili bi isti odgovor sukladno zakonima i zakonskim odredbama. Rješenje vašeg problema nalazi se u rektoratu sveučilišta u Zagrebu, koje je to koje donosi odluke vezane za taj fakultet i koje je u prvoj instanciji apsolutno jedino nadležno da to rješava. Odnosno, rektorat, odnosno senat sveučilišta, koji je taj koji glasa o pojedinim prijedlozima i odlukama. Tu se na Filozofskom fakultetu sad isprepliče čitavnih stvari. Tu su se sad, pojavljuju se i određene, javljaju se i sindikati u tom problemu. Ono što država ne može napraviti u ovom času ništa. Ja se samo nadam da će Filozofski fakultet prije početka
akademske godine profunkcionirati, da studenti neće trpiti zbog toga što su eto, nekakve sporovi između rektorata i samog sveučilišta. Vi ste toksikolog. Da. Radili ste jedno vrijeme i za Svjetsku zdravstvenu organizaciju. Ne znam koliko dugo, ali znam da ste radili. Recite mi, kako vratiti povjerenje u Svjetsku zdravstvenu organizaciju koja je na neki način poljuljana u ovoj pandemiji i u ovom vremenu, dakle, krajnje divergentnih informacija, nagađanja. Čujte, kad dođe do toga da crkva apelira da se stane na kraj i da se prestanu širiti teorije zavjere, onda je vrag odnio šalu, jer, eto, mislim da crkva zna, mislim, podosta o vragu. Tako da, najjednostavnije rečeno, mislim da je danas, upravo zbog tog spominjenog, ono što sam na početku kazao, procesa učenja u hodu, a ujedno primjenjivanja pojedinih mjera koje mogu sutra biti drugačije, jednostavno na neki način povjerenje i u znanost na samu krovnu organizaciju poljuljano. Gledajte, ja ne bih se sad s vama sasvim složio. Povjerenje u znanost ne smije biti poljuljano. Mi možemo jedino u datom trenutku zbog nedovoljnog broja jasnih, relevantnih, znanstveno potvrđenih činjenica reći jedno ili drugo, pa taj stav s obzirom na podatke koje kasnije dobivamo iz znanstvenih studija, mijenja taj stav. To je logično i to se u ovoj pandemiji u principu upravo sa ovim virusom i dešava. Prvo kažete da će biti ovako, pa će onda one prognoze su kataklizmične do daske, pa onda iza toga se stvari korigiraju, mijenjaju, pa na kraju kroz sve te stvari generiramo sve više i više podataka i dolazimo do pozicije da sad možemo malo preciznije neke stvari odlučivati, donositi odluke. To će se zbivati i u buduće i sa ovim virusom. Hoće li on mutirati na ovaj ili onaj način, da li on mutira ili ne. Sad već znamo na koji način treba pristupiti istraživanjima. Konačno cijeli svijet to i radi. Svjetska zdravstvena je jedna od specijaliziranih institucija Ujedinjenih naroda. Ima puno kritike oko Ujedinjenih naroda samih po sebi. U ovom času imamo onaj dio koji se odnosi na kritiku poglavito od strane Sjedinjenih Američkih Država ili predsjednika Trumpa, koji misli da Svjetska zdravstvena nije dovoljno brzo i dovoljno precizno reagirala na samu pojavu virusa u Kini, u Wuhanu. Da li je to točno ili to nije točno, ne bih sad ulazio u to. Ono što je dobar dio Svjetske zdravstvene organizacije je taj da ona okupi vrhunske stručnjake iz cijelog svijeta. Oni onda na tim svojim određenim sastancima svu moguću dostupnu literaturu analiziraju i na kraju donose određene preporuke. Oni nikome ne naređuju ništa. Nego kažu, mi mislimo da je potrebno ili nije potrebno, ajmo sad banalizirati stvar, nositi maske ili jer to ima smisla ili to nema smisla. Ali naravno prepuštaju odluku zemljama i vladama lokalno da li će prihvatiti i slijediti njihove smjernice ili neće. S druge strane, opet Europska unija ima svoje tijelo i Amerika ima svoje, to je onaj NIH, National Institute of Health. A Svjetska zdravstvena bi trebala biti ta koja bi trebala sugerirati jednu primjenjivost u svim dijelovima svijeta. Približavamo se kraju emisije i nisam zaboravio dug vama. Prekinuo sam vas i rekao, ne kradite mi pitanje, o institutu. Radili ste na institutu. O kojim je projektima riječi? Što je to u tijeku? Tu smo stali. Pa, ja sam u stvari u ministarstvo je prvi put otišao sa tog instituta. Ja sam na Institutu za medicinske istraživanje i medicinu rada počeo kao asistent. Pa sam onda došao do pozicije šefa odjela za toksikologiju i onda je počeo Domovinski rat i onda je naravno taj institut imao jedno jako važno mjesto u obrani Republike Hrvatske zbog toga što se upravo bavio dijelovima koji su važni za nacionalnu sigurnost, od zaštite od zračenja do toksikologije i
još nekih drugih stvari. Mi smo tamo radili istraživanja, baš moj odjel bojnih otrova i zaštite od bojnih otrova, dakle, kemijskog oružja. Onda sam otišao iz te pozicije člana glavnog stožera saniteta, istovremeno radio naravno na institutu. 1993. me tadašnji ministar Jeren pitao da li bih se pridružio njegovoj ekipi i formirao upravu za međunarodnu suradnju. Dakle, počeci države, počeci organiziranja administracije. I tako sam se u stvari zadržao u tom ministarstvu do 99. jel, 2000. godine je došlo do promjena. On sam se vratio na institut. Ja sam se uvijek vraćao na institut. Ista situacija je bila i sada. Vratio sam se na institut, ali sada već malo više nisam bio tako dobar u manipuliranju i operiranju. Tako da bih mogao se baš previše baviti ovim izvođenjem samih pokusa. Ali sam uvijek tamo bio u smislu recenzenta i mlađim kolegama i slično. A konačno, onda sam rekao, u jednom času institut je definitivno premali, njegov daljnja ekspanzija nije moguća s obzirom na prostore koji nisu dobri. I onda sam se dogovorio sa ravnateljicom, rekao, ja ću napisati jedan projekt za evropske fondove i ako to prođe, idemo napraviti jedan pravi veliki institut koji će eto, moći biti lider u cijeloj regiji. I to je prošlo i to vam je projekt od 35 miliona eura. Stigli smo sada građevinski do drugog kata, predviđeno je 5 katova. To je novih 7000 kvadratnih metara, sve skupo će to biti oko desetak. Sa svom kompletno novom opremom i to će biti ono institut koji će... Koliko ljudi? Sad imate negdje oko 140 ljudi u institutu. Dobro, i čim se primarno, osim naravno hardvera, softverski kanete baviti? Koji su to, recimo, koja su istraživanja? Pa to su vam istraživanja ovako. Dakle, ta institut se generalno bavi utjecajem različitih antropogenih, dakle, ljudski stvorenih čimbenika ili nekih produkata ili supstanci, što god hoćete, na ljudsko zdravlje. Dakle, pesticidi, primjena pesticida, mogući rezidui toga u tlu, u namirnicama, mogući učinak na ljudsko zdravlje sa svih elemenata. Različite varijante zračenja, evo, od invazivnih zračenja iz nuklearnog porijekla pa do elektromagnetskih zračenja, nanoelementima, mikroelementima i tako dalje. Da, naše gledatelje. Neću stići postaviti jedno pitanje o Hrvatu iz Austro-Ugarske, to ćemo ostaviti za neki drugi intervju. Sviđala mi se ta vaša definicija vlastite prisutnosti u ovom podnevlju kroz generacije naraštaja vaše obitelji. Hvala vam lijepo, ministre, na vašem vremenu. Hvala lijepo što ste posvetili tih 50 minuta razgovoru za HTV. Puno vas pozdravljam i budite nam uspješni, jer koliko ste vi uspješni, toliko su naši školarci sigurni i roditelji zadovoljni. Hvala vama na pozivu. Iako smo barem malo uspjeli objasniti ovu kompleksni segment obrazovanja i znanosti, niko sretniji od mene. Dragi gledatelji, hvala i vama na vašoj pažnji. Gledajte nas i sljedeći puta. Do tada, lijep pozdrav i doviđenja.